Kombinacija planina i mora je uvijek dobra ideja. Srećom, živimo u najljepšoj zemlji na svijetu i imamo Velebit s kojeg se spustimo direkt na plažu. Buđenje u 4 sata i pravac Baške Oštarije. Odlučili smo napraviti džir po Davorskim kukovima, a kasnije na Kupanac. Ljetni su mjeseci i sa sobom na izlete ne zaboravite ponijeti dovoljno tekućine. Krenuli smo rano ujutro dok se sunce još dizalo i prvo se penjemo do Kize, vrha s kojeg se pruža najljepši pogled na Davorske kukove. Krajolik je predivan svuda oko nas, a pogledi savršeni. Na vrhu je dosta puhalo, a ujutro je čak bilo i prohladno. Nastavili smo dalje stazom koja nas je vodila kroz carstvo Davorskih kukova. Okruženi smo stijenama svih mogućih oblika, a tu negdje među njima se nalazi i žuti kuk. Naše iduće odredište. Kratka pauza i nastavljamo dalje. Na stazi koja nas vodi do Vranjeg kuka ima nekoliko dijelova koji su osigurani sajlom i klinovima, pa je ovaj dio malo zahtjevniji. Cijelo vrijeme se penjamo pa spuštamo i provlačimo kroz uske prolaze, a uskoro dolazimo i do Vranjeg kuka. Ovdje je već postalo opako vruće pa se nismo dugo zadržali i krenuli smo natrag prema Premužićevoj stazi koja nas je predivnim velebitskim krajolikom odvela do auta. U Baškima smo pojeli odličan ručak, a zatim smo se spustili prema Jablancu i Zavratnici, jednoj od najljepših uvala na Jadranu. Tamo je bila gužva pa smo samo bacili kolac Vidikovca i pronašli našu uvalu za kupanje na kojoj nije bilo apsolutno nikog osim nas.